Evo, ovo je situacija s kojom se borimo već nekoliko godina. Ne dozvoljavaju se školskim autobusima parkiranje na parkiralište Ureda za hitne intervencije gospodina Pavle Kalinića. Postavljaju se rampe, građani subotom i nedjeljom također ne mogu koristiti parkiralište. Evo vidite, mjesta ima, ali samo za privilegirane. Dajmo objasniti. Čeka se. Šalite se. Opa!